je ovdje u Saragosi, idemo poput TŽV-a prema Barceloni. 30-27 plus 7 kao u Novom Sadu. Zadnjih 35 sekundi. Ajmo i to obraniti, dečki. Karamatić, Sava Indović je pod prekršajem, Fernandez, Narcis zaljuljao je malo našu obranu, ali ne na Mirko, Alilović i naš je zadnji napad za gol, za uživanje, za pjesmu na klupi, a vjerujem i kod vas slova, cijenjeni gledatelji. Hrvatska je u polufinalu svjetskog prvenstva, Hrvatska je pratila Francusku sa ove svotre u Španjolskoj i nadam se da je to kraj jedne velike francuske generacije, a mi idemo u medalju na svjetskom prvenstvu.